Radi se o tome da je nužno stvoriti novi svijet. Taj novi svijet nalazio bi se unutar ovog svijeta, ali bi bio mnogo veći. Mislim, bio bi isti, ali čitao bi se drugačije. Taj novi svijet nalazio bi se unutar ovog svijeta. Novi svijet bio bi potpuno isti kao stari. Od ovoga svijeta. Isto.